Svi smo čuli, dapače znamo da je Isus rođen u Betlehemu. No, je li to baš tako? Većina znanstvenika smatra da je Isus zapravo rođen u Nazaretu. Koji su njihovi argumenti i što to znači za vjeru kršćana, samo su neka od pitanja ovog videa. Dobrodošli na Lectio Brevis. Većina povjesničara, bibličara i arheologa smatra da je Isus rođen u Nazaretu. Pritom se tu ne radi samo o nekršćanima poput Barta Ehrmana ili Steva Masona, već i katolicima poput Raymonda Browna ili Christophera Heyla. No, koji su njihovi argumenti? Pa, prije svega, Isus je poznat kao Isus Nazarečanin, a ne kao Isus Betlehemac. Na križu mu doslovce piše Isus Nazarečanin. Osim toga, naši najstariji izvori o Isusu ne spominju Betlehem. Tako se Pavao iz petnih žila trudi svima dokazati da je Isus pravi Mesija, ali baš niti jedan jedini puta kao argument ne navodi to da je Isus rođen u Betlehemu. Ako je Pavao znao da se Isus rodio u Betlehemu, gradu u kojem se trebao roditi Mesija, zašto to prešućuje? Imajte na umu da će Pavao kao argument koristiti spoznaju da je Isus Davidov potomak po tijelu. Zašto tu jednostavno ne doda da je rođen u Davidovu gradu? Nadalje, najstarije evanđelje, ono po Marku, također niti jednom jedinom riječi ne spominje Betlehem. Dapače, Markovo evanđelje uopće ne spominje Isusovo rođenje i jednostavno započinje s Isusovim krštenjem kad je imao oko 30 godina. Zanimljivo, Marko piše da je Isus iz Nazareta, ali ne dodaje da je rođen u Betlehemu. Naše najmlađe evanđelje, ono po Ivanu, također ne spominje Betlehem. Dapače, u tom evanđelju vidimo da se Isusovo porijeklo koristi kao argument protiv njegova djelovanja. Tako Isusovi protivnici imaju čitav svetopisamski dokaz da Isus nije Mesija, baš zato jer nije rođen u Betlehemu, već Nazaretu. Tako u Ivanu 7:40-53 čitamo: Kad su neki iz naroda čuli te riječi, govorahu, ovo je uistinu prorok. Drugi govorahu, ovo je Krist. A bilo je i onih koji su pitali, pa zar Krist dolazi iz Galileje? Ne kaže li pismo da Krist dolazi iz potomstva Davidova i to iz Betlehema, mjesta gdje biješe David? Tako je u narodu nastala podvojenost zbog njega. Neki ga čak htjedoše uhvatiti, ali nitko ne stavi na nje ruke. Dođoše dakle stražari glavarima svećeničkim i farizejima, a ovi im rekoše, zašto ga ne dovedoste? Stražari odgovore, nikada nitko nije ovako govorio. Natoče im farizeji, zar ste se i vi dali zavesti? Je li tko od glavara ili farizeja povjerovao u njega? Ali ta svjetina koja ne pozna zakona, to je prokleto. Kaže im Nikodem, onaj koji ono prije dođe k Isusu, a biješe jedan od njih, zar naš zakon sudi čovjeku ako ga prije ne sasluša i ne dozna što čini? Odgovoriše mu, da nisi i ti iz Galileje. Istraži, pa ćeš vidjeti da iz Galileje ne ustaje prorok. I otiđoše svaki svojoj kući. Da je Isus iz Nazareta bilo je neobično i Isusovim učenicima poput Natanaela. I u redu, to je njima bilo čudno i sporno, ali zašto nitko, niti učenici, niti evanđelist, ne poentiraju rečenicom, ali je Isus zapravo rođen u Betlehemu? Zašto šute o tome, ako su znali ili vjerovali da je Isus rođen u Betlehemu, pa to bi im išlo u prilog? Čini se da ovi izvještaji pokazuju da njegovi suvremenici nisu povezivali Isusa s Betlehemom nego s Nazaretom, malim selom koje se nalazilo na sjeveru, u Galileji, a ne na jugu, u Judeji. Svemu ovome valja dodati da su izvještaji Mateja i Luke, dakle jedinih evanđelista koji navode Betlehem kao mjesto Isusova rođenja, prepuni međusobnih kontradikcija i netočnih podataka. To sve budi sumnju u njihovu pouzdanost i sugerira da su Matej i Luka imali neke druge prioritete umjesto povijesnih činjenica. Kako odgovoriti na ove zaista snažne argumente? Istina jest da samo Matej i Luka spominju Betlehem kao mjesto Isusova rođenja.
Također, valja biti pošten i priznati da je njihove izvještaje teško međusobno pomiriti, kao i to da se njihovi izvještaji ne poklapaju s onim što znamo iz drugih povijesnih izvora o tadašnjim vladarima, politici i djelovanju. No, to je tema za drugi video. Ovdje valja reći nešto što često izostaje kod kritičara Mateja i Luke. Iako Marko, Ivan i Pavao ne spominju Betlehem kao mjesto Isusova rođenja, to ne znači da usmena tradicija o Betlehemu nije postojala prije njih. Intuicija nam kaže da je starije obično istinitije, no to ne mora biti tako. Primjerice, Evanđelje po Ivanu, iako nastalo najkasnije, prema svemu sudeći donosi povijesno ispravniju kronologiju Isusova raspeća nego sinoptici koji su nastali ranije. Osim toga, Luka navodi sasvim suprotne razloge od Mateja kao objašnjenje zašto se Isus rodio u Betlehemu. Kod Mateja su Josip i Marija već živjeli u Betlehemu, ali su kasnije morali pobjeći u Nazaret, dok su kod Luke živjeli u Nazaretu, ali su zbog popisa stanovništva morali u Betlehem. To je vrlo zanimljivo, jer to znači da su već u 1. stoljeću kolale barem 2 usmene predaje o Betlehemu kao mjestu Isusova rođenja. Istina jest da Matej navodi teološke razloge za Betlehem, naime da bi se ispunilo pismo, to jest proroštvo Miheja. Međutim, toga nema kod Luke. Kod Luke Isus je jednostavno rođen u Betlehemu jer se tamo de facto slučajno našao. Konačno, valja dodati i to da famozno Mihejevo proroštvo da će spasitelj biti rođen u Betlehemu nije bilo od nekog pretjeranog značaja za Židove na prijelazu milenija. Na kraju krajeva, spasitelj sigurno nije trebao biti razapet na križu, ali Isus jest razapet. Pa što je onda toliko neobično u tome da nije rođen ni u Betlehemu? Želim reći da Matej i Luka vjerojatno nisu izmišljali Betlehem da bi dokazali da je Isus Mesija, jer za to je ključno njegovo uskrsnuće. Radije mi se čini da su do njih došle različite usmene predaje o tome da je Isus rođen u Betlehemu i njima se to činilo važnim spomenuti i obrazložiti. No, jesu li te usmene predaje bile točne? Mislim da nema baš nikakve sumnje da dobrom dijelu prvih kršćana Betlehem uopće nije bio poznat kao mjesto Isusova rođenja. Pavao i Marko za Betlehem ne znaju, a Ivan, ako i zna za takvu predaju, vjerojatno je ne smatra uvjerljivom pa je jednostavno ignorira i ostavlja Isusove protivnike kao pobjednike po tom pitanju. Isus je Nazarečanin, a Mesija bi trebao biti iz Betlehema. Matej i Luka su očito drugačije razmišljali. Na ovaj ili onaj način do njih je došla predaja o Betlehemu koja je njima bila dovoljno uvjerljiva, ali je očito bila vrlo skromna, pa su je i Matej i Luka morali dodatno obrazložiti. Kako je nastala ta predaja? To je teško reći. Ne mislim da je ispravno reći da je netko jednostavno izmislio da je Isus rođen u Betlehemu, niti mislim da su to učinili Matej i Luka. Imajmo na umu da se Isus ne zove Emanuel, pa će Matej svejedno reći da je ispunjeno proroštvo o Emanuelu. Dakle, činjenica da su Isus i Emanuel dva potpuno različita imena, potpuno različitog značenja, nije spriječila Mateja da ta dva imena poistovjeti. Zašto onda ne bi mogao na sličan način poistovjetiti Nazaret i Betlehem? Da, Isus je rođen u Nazaretu, malenom mjestu za koje nitko živ niti ne zna, da bi se ispunilo proroštvo o Betlehemu, koji su mnogi stotinama godina ranije percipirali malenim. Eto, ni ti Nazarete nipošto nisi najmanji. No, Matej inzistira da se Isus rodio baš u Betlehemu, a isto čini i Luka, ali iz sasvim drugih razloga. I što sad zapravo na kraju želim reći? Pa ne znam niti sam. Ovo je jedan od rijetkih slučajeva gdje ipak odudaram od onoga što smatra većina stručnjaka. Da, držim da imaju odlične argumente, dapače najbolje koje mogu imati, ali ne mogu se oteti dojmu da Betlehem ipak nije puka fikcija ili tek teološki motiv. Možda sam jednostavno toliko već puta čuo za betlehemsku štalicu da moj racio ne može nadjačati moju simpatiju prema Betlehemu. Ali ok, to je moje mišljenje. I da budem krajnje jasan,
Ne mislim da je uopće sporno da neki katolik smatra da je Isus zapravo rođen u Nazaretu. To možda predstavlja neke teološke poteškoće ili zahtjeva da se pažljivo o toj temi izražava, ali ne vidim da je opravdano napadati one katolike koji smatraju, zajedno s katolicima poput Raymonda Browna ili Christophera Heyla, da je Isus zapravo rođen u Nazaretu. Za vjernike ključno je razumjeti da bez obzira na točno mjesto Isusova rođenja, njegova poruka i misija ostaju nepromijenjeni. Fokus na Isusovom učenju, smrti i uskrsnuću nadilazi geografske detalje, pružajući dublji uvid u Božji plan spasenja. Kako vi vidite ovu dilemu? Podijelite svoja razmišljanja u komentarima. Ako vam se sviđaju ovakve analize, lajkajte video, a do idućeg puta pozdrav u Kristu.